Ukidanje naknada mnogim korisnicama je došlo kao otrežnjenje, kao brz povratak u realnost. Svjesna trenutka da su naknade ukinute, suočile su se sa realnošću, da su definitivno prevareni. Pogotovo su pogođene majke koje su sa Zavoda za zapošljavanje, majke iz penzija koje su vraćene, znači, na svoje penzije, i njihovo razočarenje je ogromno. Ponašanje vlade najoštrije osuđuju iz redova opozicije. Zamislite neku ženu koja će za 3 ili 4 godine izgubiti to pravo na naknadu, ovako kako je vlada definisala, a ima 40 ili 50 godina, ko će nju da primi? Šta će se desiti sa tim ženama? Znači, jedna nevjerovatna prevara, jedan nevjerovatan bezobrazlog, ja bi tako rekla, vlade. Ja, u izbornoj godini, znači 2015. 2016. su ćutali. Crna Gora je privatna država pod kontrolom jednog čovjeka i jedne partije, i kad je jedan čovjek ili DPS odlučio da ukine te nadoknade, više ne važi ni ustav, ni stečena prava, ni zakoni. Mislim da je to bahato i osjećano postupanje vlade prema najugroženijim slojima crnogorskog stanovništva, a možda i reakcija vlade da nam svima pokažu kako je to kad se usudimo protestovati i podići svoj glas, kako su to učinile majke. Smatram da su majke posljedne na kojima je trebalo vježbati način kako popuniti budžet Crne Gore. Iz dijela NVO sektora koji je pratio izmjene zakona o socijalnoj dječjoj zaštiti, kritikuju vladu kada je riječ o naknadama za majke. Ovim što je učinjeno su svi građani dovedeni u situaciju straha da prosto nemaju garanciju za svoja prava i da u bilo kom trenutku vlada u stvari stvara takvu pravnu nesigurnost da mi ne znamo šta je sljedeći korak i čija će sljedeća prava u stvari biti ograničena ili ukinuta. Opozicionari kažu da sazrijeva vrijeme da se Crna Gora suoči sa buntom koji je socijalno motivisan. Poziva sve da se okupimo i mi smo spremni da budemo stožer, kao i uvijek, toga okupljanja. Očigledno da je ulica demokratska institucija, i da li ljetos ili na jesen, situacija je takva, zemlja se bliži bankrotu. Vlada je potpuno odnarođena i građani postupke vlade uopšte više ne drže kao postupke svoje vlade. Zrelo je za proteste, zrelo je za to da građani napokon kažu dosta je bilo. Problem je što javne rasprave o predlogu zakona o socijalnoj dječjoj zaštiti praktično nije ni bilo. Trajala je samo 5 dana, od čega 3 radna. A pored naknada za majke, iz NVO sektora ukazuju da je promijenjeno još 25 normi. Pozivam premijera da ispita ono što će biti inicijativa nevladinih organizacija i na kraju krajeva što su kritike u toku javne rasprave, i postoje i dalje mogućnosti da se svakako ne usvoji ovakvo rješenje koje je usvojeno jučer na sjednici vlade. Majke poručuju da ništa nije bilo uzalud. Očigledno će svi oni nezadovoljni se morati ujediniti ako mislimo da nešto mijenjamo u ovome sistemu. Dakle, slijede protesti. Protesti. U junu su već zakazani, 2., 19. i 29. juna u 19 časova.